sve. Fifi, ne zaboravi me. Fifi, prekrasan je dan. Fifi, koju volimo svi. Fifi, svi njeni prijatelji. Fifi, cijelo društvo sad je tu. Ona sije, ona sadi, to dobro znaju svi. To je Fifi, Fifi svijet. Vile u cvjetnom vrtu. Zdravo, ja sam Fifi, ne zaboravi me. Zlatka i Latica su me pozvale na večeru. Idemo, mo? Pogledaj. Opala, la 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 la. Što je to? Gledaj, tamo. Što bi to bilo? Vile. To je Fifi. Fifi. Šašave peteljke, jedna po jedna, molim. Fifi, gledaj. Fifi, gledaj. Gledali su, bile su tu, Fifi, vidjele smo ih. Zbilja, Fifi, vidjele smo ih, zbilja jesmo. Zbilja jeste, zar ne? U redu. Dobro, ako u cvjetnom vrtu zbilja postoje vile, možete sutra krenuti u potragu za njima. Da. A sad, što je s tom večerom na koju sam pozvana? Dođi, Latice, idemo. Leptirko, danas trebamo s tobom preletiti sve oko cvjetnog vrta. Krećemo u potragu za vilama. To će biti zabavno. Dobro, ukrcajte se, dame. Držite se čvrsto jer poljećemo. Bocko, doručak je gotov. Sirot cvjetače na tostu. Pa, treba mi nešto fino, nešto puno finije. Nešto slatko i gusto i ukusno. Nađi mi nešto po mom ukusu. I što si to obukao? Novu majicu. Što kažeš na boju, šefe? Spori, mislim da ću morati staviti naočale. A sad kreni, požuri i nađi mi nešto za jelo. Možda je moja majica malo presvjetlucava, ali mi se zato sviđa. Latice, jesi li vidjela koju vilu? Čekaj, što je ono u narcisinom vrtu? Vila! Leptirko, možeš li nas spustiti? Naravno, pripremite se za slijetanje. Opala. Gledaj dolje, noge naprijed, lagani doskok. Brzo, Latice! To nije vila. To je lijepe svjetluceve slika narcise. O kakvim vilama vi to pričate? Sinoć smo vidjeli vile u svom vrtu pa ih pokušavamo pronaći. Idemo, Latice, Leptirko nas čeka. Zar nisu slatke? Ove stare teglice za med će mi sad jako dobro doći. Napunit ću ih zemljom i posaditi biljke u njih. Pitam se što mogu pronaći bocku za jelo. Sporih mi tragova, med. Ne mogu Bumbu uzeti med bez pitanja. Što bi Bocko napravio? Uzeo bi med. Što je ovo?
Gdje je med? Spori! Što to radiš? Da? Joj, samo sam... Oprosti, Bumbo. Krasno! Stavit ću ih malo van da se ohlade. Napravila sam vilinski kolač za Zlatku i Laticu, u slučaju da ipak ne pronađu niti jednu vilu. Pa gdje se skrivaju sve vile? Mora negdje u cvjetnom vrtu postojati svjetlucava vila. Gledaj, tamo! Bravo, Zlatka. Spuštamo se. Pripremite se za slijetanje. Vidi! To su popini lonci i tave. Vidi! Hajde, dođi! Mislili smo da si vila. Ja? Vila? Cijeli dan smo izgubile tražeći vile, a nismo našli niti jednu. Spori! Još čekam svoju hranu! Pokreni se ti, spora kočio! Kolači! Jao, Bocko voli kolače. Možda je Fifi doma. Idem po Bocka, on će znati što ćemo. Zdravo! Zaboravila sam što trebam napraviti. Hoćete li mi pomoći? Napravila sam nešto za nekog. Što je to bilo? Što ste rekli? Pa naravno! Vilinski kolač za Zlatku i Laticu. Fifi, ne zaboravi, je zaboravila. Tu je bila hrpa kolača. Evo baš tu. Zbilja, Spori? A kamo su odjednom nestali? Možda su ih vile odnjele, ha? Da, možda su ih baš vile odnjele, šefe. Zdravo, Zlatka! Zdravo, Latice! Ojoj, izgledate nezadovoljno. Što je bilo? Išli smo u potragu za vilama kao što si nam predložila, ali nema niti jedne. Tako? Srećom napravila sam vilinski kolač, da vas malo raspoloži. Idemo ga unutra probati. Fifi, vratile su se vile! Vile! Izgledaju kao vile, ali to su krijesnice. Ponekad se pojave u toplo ljetno predvečerje. Nisu li prekrasne? Dobro je vidjeti barem krijesnice kad već nema vila. Gledajte, pravi vilinski kolač. Juhu, bio si u pravu, Spori! Vile su odnjele kolač! Idemo! Iš, vile, iš, odlazite! Iš! To je moj kolač! Iš! To nisu vile, Bocko, to su krijesnice. A to nisu tvoji kolači, nego naši. Šarenih mi prugica! Možemo ga podijeliti. Pa naravno, znao sam da to nisu prave vile. U cvjetnom vrtu nema pravih vila. Šefe, ima i tekako, tada! Ding! Možda možete i vi potražiti vile u svom vrtu. Fifi, ispričaj nam priču za laku noć. O cvjetnim vilama. Dobro, stižem. Vidimo se uskoro.